Pozdrav ekipa i dobrodošli na ovaj video u kojem se ovaj puta bavimo transferima koje ćemo podijeliti u dva dijela. Prvi dio sastojat će se od HNL klubova te ćemo pogledati posao klubova u zadnjih dan dva, ove najnovije vijesti, dok će drugi dio biti vezan za reprezentaciju. Prije nego krenemo ostavite like i pretplatite se na kanal. Malo nam još fali do 5000 pretplatnika, pa ko još nije nek se pretplati. Hvala i Hrvoju na članstvu, ajmo mi sad vidjeti što se to događalo zadnjih dan dva. Ići ćemo nekako po tablici od dolje prema gore, dakle krećemo od Varaždina. Varaždinci su jučer i danas potvrdili dolazak dvojice igrača koji su zapravo već jako dugo bili s Varaždinom u kadru, na pripremama, odigrali su i utakmice, te je zapravo bilo jasno da će se potpisati i ugovor. Radi se o Karlu Periću i Filipu Brekalu. A što se tiče novih vijesti, to je vijest od prije par sati da će Božidar Radošević potpisati ugovor s Varaždinom na godinu dana uz opciju produljenja na još jednu godinu, te je prema svemu sudeći Varaždin njime riješio poziciju golmana. Radošević je svoje karijere igrao za mnoge klubove, a stiže kao slobodan igrač iz iranskog Persepolisa, uz to u HNL-u igrao u Hajduku, Inter Zaprešiću, Šibeniku i Istri. Od sad ćemo ga eto gledati u varaždinskom dresu, a potvrda iz kluba valjda bi trebala stići i uskoro. Dalje imamo Istru i Lovru Kneževića koji je stigao iz druge bugarske lige. Stigao je besplatno, odnosno kao slobodan igrač. Do sada je igrao u drugoj bugarskoj ligi u kojoj je u 35 utakmica kao krilni napadač postigao 15 pogodaka. Istra se očito aktivirala te je u zadnja 3 dana dobila 3 pojačanja nakon Vika Petkovića i Filipa Antovskog. Stigao je danas eto i Lovre. Prema najavama do kraja tjedna mogao bi u Istru doći još jedan stoper koji bi onda vjerojatno činio stoperski par uz Maura Perkovića. Slijedi nam Slaven Belupo koji se prije svega naopraštao igrača ovog ljeta, čini se da bi se isto moglo desiti i sa Krstanovićem s kojim očito nisu našli zajednički jezik. Hoće li Krstanović nastaviti karijeru u HNL-u pitanje, no bilo bi šteta da sad kad mu fali par golova ne stigne do drugog mjesta na vječnoj ljestvici strijelaca. Prema onome što smo sad vidjeli rekao bi da definitivno to može u jednoj sezoni, no samo je pitanje koji bi to bio klub, tako da vi u komentarima napišite u koji klub smatrate da bi Krstanović mogao preći. No nema samo odlazaka u Belupo, Belupo je danas potvrdio i jedan dolazak, radi se o Sejmu Behramu, BiH veznjaku koji je na stolu dobio jednogodišnji ugovor s mogućnošću produljenja ugovora na još 2 godine. Također postoje još 2 potencijalna dolaska, no o tome se ne priča previše, ali našao sam neke informacije. Radi se o dvojici igrača koji su donedavno imali ugovor s Osijekom, a tamo su bili dosta daleko od udarnih 11 pa su dobili slobodne papire, a čini se da bi upravo Talis i Kit mogli pojačati redove Belupa. Vidjet ćemo kako će se situacija rasplesti, rekli smo već oni su bez ugovora, tako da ukoliko ih Slaven Belupo želi dovesti, a oni nemaju ništa protiv, ovdje ne bi trebalo biti previše problema. Također, ono što potvrđuje da je ovo realno, mislim da se Talis već u prošlosti povezivao sa Slaven Belupom, trebala je biti neka posudba dogovorena, no čini mi se da je to ipak na kraju iz nekog razloga iskrsnulo, ali eto Slaven Belupo prilike za popravni ispit. Idemo mi na sljedeći kluba, radi se o Šibeniku koji je doveo talentiranog krilnog ili centralnog napadača 19-godišnjeg Karla Špeljaka. Karlo je sa Šibenikom ugovorno vezan do 2025. godine. Što se ostalih vijesti tiče, čini se da se situacija oko Brune Bogojevića, za kojeg se pisalo da je gotovo sigurno novi igrač Šibenika, zakomplicirala. Potvrde transfera naravno još nigdje nema, a pitanje hoće li ga uopće biti. Vidjet ćemo za što će se Bogojević odlučiti, narančasti dres ili neki drugi klub. Mi možemo dalje na možda je najzanimljiviji klub trenutno, a to je Gorica. Prva u nizu od dobrih vijesti za Velikogoričane je povratak Ivana Banića, vratara koji je pola godine proveo na posudbi u Olimpiji te se po isteku iste vratio u Veliku Goricu. I od službenih pojačanja u zadnjih dan dva to je to, no događalo se i za još puno stvari. Prije svega radi se o Deniju Juriću koji se prošle sezone nikako nije mogao nametnuti u Dinamu, te će ove sezone svoju minutažu potražiti na jednogodišnjoj posudbi u Gorici. Malo sutra genije, evo kad ovo editiram pojavila se vijest da bi Deni Jurić trebao ipak završiti u Rijeci. Dakle, očito se važi između Rijeke i Gorice i eto, navodno bi se u ponedjeljak trebalo znati više. Vjerojatno puno bolje zvuči to da bi Gorica trebala dovesti trenutnog igrača Barcelone. Igrača koji je na svjetskom prvenstvu u utakmici Senegala i Japana zabio pogodak za 2-1. Radi se o 23-godišnjem lijevom beku Musi Vageu koji je, kako mediji kažu, vrlo blizu potpisa za Goricu. Pregovori su trenutno navodno u odmakloj fazi. Sve te glasine započele su zapravo jednim tweetom jednog arapskog novinara koji je, ako je vjerovati Google prevoditelju, rekao da agent Senegalca pokušava naći rješenje za njega, a da je među opcijama Hrvatska liga. Zašto to ima smisla? Pa zato jer mu je agent Andy Bara, jedan od najpoznatijih, ako ne i najpoznatiji hrvatski agent, koji bi naravno bio onda odlična poveznica između igrača i HNL-a. Musa inače bio veliki talent, no u Barceloni se nije uspio nametnuti, otišao je na par posudba te je tamo doživio stravičnu ozljedu koljena, te sad Barcelona traži da se igrač koji je opet dodatno ispao iz forme vrati u formu jer oni navodno još uvijek računaju na njega. U pravilu se čeka da zeleno svjetlo
da Xavi Hernandez. Koliko će to potrajati pitanje jer Xavi ima i puno većih transfera ovih dana za obaviti. No prema trenutnoj situaciji čini se da bi Senegalac mogao doći kod Samira Toplaka. Ne misli Gorica samo dovoditi igrače, misli Gorica i prodavati igrače. Ovaj puta riječ je o Hrvoju Babecu koji je vrlo blizu latvijske Rige. Danas bi trebao objaviti liječnički pregled i ako sve naravno bude u redu trebao bi potpisati ugovor kojim bi Babec postao najskuplji transfer kluba iz glavnog grada Latvije. Bilo je dosta priče oko cijene, no čini se da bi ona na kraju ipak mogla iznositi oko 1.000.000 eura. S jedne strane šteta Babeca jer smatram da je mogao i u puno bolje klubove, ako ne i klubove onda prije svega puno bolje lige. Ali šta je tu i idemo hrabro dalje. Odnosno moje isprike, mislio sam da idemo hrabro dalje, no došli smo do Lokomotive koja ovih dana plovi dosta mirno. Realno teško mogu iznad prošlog sezonskog plasmana, neće niti ići puno ispod, tako da Lokomotiva je vjerojatno i pri kraju sa svojim transferima. No sa svojim transferima nikako nije gotova Rijeka. Iako se mnogima čini da je kadar tog kluba trenutačno pun, iako se mnogima čini da bi dovođenje još nekih igrača bilo zasićenje ili pretjerivanje, čini se da na Rujevici imaju druge planove. Naime, na Radio Korzu danas je napomenuto da stiže iskusni bek iz Belgije, te krila iz Španjolske i Portugala. Nisam siguran radili se ovdje o ligama ili državljanstvu, tako da ne bi pokušavao pogađati o kojim se igračima radi, a uz to Rijeka je zainteresirana navodno za još par igrača. Navodno bi Rijeka u svojim redovima voljela vidjeti Bradarića, prema nekim glasinama i natpisima još uvijek prate Roga, a i zanimljivim se čini i Marko Pajač. Donedavni član Breše koji ima vrijednost od 1.000.000 eura, no kao što sam rekao donedavni član jer je bez ugovora. Također od navedenih bez ugovora je i Bradarić, te su to dosta realnije priče od Roga po meni, no Rog se spominje u kontekstu toga da je Cagliari još dužan Rijeci za transfer Bradarića, te da bi onda mogli pustiti Roga po puno nižoj cijeni, što je ima smisla, no jedino je pitanje želi li to Rog jer je nedavno Dario Melnjak izjavio da će Rog karijeru nastaviti ili u ligama petice ili i dalje u Cagliariju. Eto, vidjet ćemo kako će se ovo rasplesti. Ako se pitate zašto onda Rijeka traži veznjaka jer očito da su već tu dvojica spomenuta, pa možda će vam imati malo više smisla ako vam kažem da se Lahi možda seli u Poljsku ligu. Albanac je odlično odradio prošlu sezonu, s tog razloga naravno interesa ne nedostaje, a njega želi poljski Rakov. Inače, podosta brzo rastući poljski klub. I da, sve je tu lijepo, divno, krasno, osim odštete za poljski klub. Za Rijeku je ta odšteta itekako lijepa jer Riječani, kako navode, traže između 2,5 i 3 milijuna eura za svog igrača. Rijeka svog veznjaka nije primorana prodavati, on ima ugovor, a u ostalom ima i dosta interesa iz drugih klubova, tako da ga Rijeka zasigurno neće pustiti za neku siću. Uz ime Rakov upotrijebio sam epitet brzorastući, možda će vam biti jasnije zašto jer do sad im je najskuplji transfer bio 800.000 eura, a ovim se Lahevim apsolutno bi oborili taj rekord i to više struko. Navodi se oko 1,8 milijuna eura koliko je poljski klub spreman dati Rijeci. Hoće li se naći sredina i zajednički jezik, vidjet ćemo. Što se Osijeka tiče, cijeli prilazni rok je dosta miran. Jučer je stiglo i prvo pojačanje, radi se o Zebecu koji je došao iz Belišća. On je naime i cijele pripreme odradio u Osijeku, zadovoljio je struku. Dapače, Nenad Bjelica impresioniran je nekim dijelovima treninga gdje je Zebec bio među najboljima. Prepoznat je njegov potencijal, vidio je da to može biti dobro zalaganje za budućnost. Zebec nije koštao ništa, te je potpisan ugovor, te se Zebec zapravo ovim vratio u Osijek. S Osijekom se veže još jedna priča, a to je ona da bi Žaper mogao u Dinamo. Prvo je Glas Slavonije prenio izjavu Žapera u kojoj on navodi da je bilo nekih kontakta s Dinamom, ali da o tome nije htio pričati iz respekta prema Osijeku. Nakon toga je Germanijak prenio vijest u kojoj Žaper izjavljuje da to nikad nije rekao i da nikakvih kontakta s Dinamom nije bilo. On je rekao sljedeće: demantiram ono što je navedeno u tom mediju, a što je nekoliko njih prenijelo. Uvijek sam bio profesionalac, usretljiv prema medijima jer smo svi u istom poslu. Mislim da nisam zaslužio takav odnos, ne zove me Dinamo i nisam u kontaktu s njima. Od dvije laži jedna mora biti istinita, vi procijenite koja je to. Što se Hajduka i Dinama tiče, nakon burnih dana vezanih za Brkljaču, stiglo je mirno razdoblje koncentracije za finale Superkupa koje je na rasporedu sutra. Jedino što ću istaknuti iz ta dva kluba, odnosno iz Hajduka, je da Mario Čujić ostaje još jednu sezonu na posudbi u Radomlju. Što se HNL transfera tiče, to je to, ajmo još na repku. Ajmo prvo na jedan transfer o kojem se dosta dugo pričalo, a jučer je dobio i potvrdu. Radi se o Mirku Antoniju Čolaku koji je postao novi igrač škotskog Glasgow Rangersa. Došao je u sredinu gdje su navijači dosta žestoki, a čini se da su činjenicu da im je došao još jedan Hrvat poprilično dobro prihvatili. Tako će, ukoliko ne dođe do promjena, u Glasgowu sljedeće sezone biti hrvatski tercet Barišić, Katić, Čolak. Sredinu je promijenio i Ivan Pandur koji je novi igrač nizozemske Fortune Sittard. On je nizozemsko otišao u potrazi za minutama nakon što je svoje mjesto u prvih 11 izgubio zbog ozljede koja ga je zadesila tijekom sezone. U slučaju da na jednogodišnjoj posudbi zadovolji Nizozemce, oni će imati opciju
njegovog ugovora. Definitivno da je Pandur talentiran golman i mislim da je najbitnije da on brani. Da nisam napomenuo, transfera Čolaka Rijeci bi trebalo pripasti nekih 15 do 20%. S obzirom na transfer iznosi oko 3 milijuna eura, Rijeci bi trebalo pripasti oko 450.000 eura. Sa krajem imamo transfer Ivana Šunjića. Šunjić je potpisao za bundesligaški Union Berlin, točnije došao je na posudbu iz Birminghama, a ono što je za Dinamo bitno, ta posudba ima mogućnost otkupa, a Dinamo bi od tog otkupa dobio 30% iznosa. Dosta Hrvata dobro se snalazi u Bundesligi, pa bi i ovo mogao biti dobar transfer za Ivana Šunjića. I eto, to je to od ovih transfera, nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste lupite like i pretplatite se na kanal ako još niste. Mi se sutra vidimo u nekom sadržaju vezanom za Superkup, ne znam još što ću smisliti, ali o tom potom, pozdrav! Say it in a song just to say it, man.